Ovaj put Šibenik će opet biti prvi u Hrvatskoj. Upravo ovdje na Bikarcu će uskoro nastati, odnosno sagradit će se, prva energana u Hrvatskoj i to je jedan pionirski poduhvat na koji ja stvarno moram od srca zahvaliti što ga je prepoznao u kratkom roku i ministar Habijan. I također ovdje još jednu drugu stvar moramo naglasiti koja se ne spominje toliko često, a to je izgradnja otočnog vodovoda, znači za Prvić, za Obonjan, Kapri i Žirje, na čemu od srca moram zahvaliti gospodinu Đurokoviću, predstavniku Hrvatskih voda. Dakle, Šibenik sa ovim projektima više neće biti isti grad i Šibenik će biti, ponovit ću, opet prvi u Hrvatskoj. Hvala lijepo.